Pa ja bih samo postavio protupitanje zašto bi se uopće bavili irelevantnom strankom. Dakle, Domovinski pokret ima puno važnijeg posla. Ovo što je izjavio, evo, malo prije sam čuo, to je obični nonsens. Nismo, evo ne znam ništa o planovima kolege Lenarta, što se tiče njegovog djelovanja, to je sad, on će morati uskoro odlučiti, ali mi konkretno nismo s njim razgovarali. Pa evo, vrlo, vrlo je kasno zapravo sada i o tome špekulirati. Mislim da ovaj tjedan će biti rasplet onih pregovora koje vodimo sa istaknutim pojedincima, tako da ne bi sad o tome više špekulirao. Pa evo, to je već kolega Penava ono rekao, mislim da tu gospodin Kolakušić i evo, određeni pojedinci, tako ću reći, ne bi više o tome govorio. Domovinski pokret, s obzirom da imamo parlamentarnu demokraciju, znamo da se neizravno bira premijera, prema tome mislim da stranke koje ističu kandidate za premijera više to rade iz nekog marketinškog razloga, ne da stvarno će tako biti. Prema tome ne očekujem da će Domovinski pokret ikoga istaknuti. Jedino mogu reći da ćemo svi biti pametniji nakon izborne noći. Hrvatska će odlučiti, a ja ne bih špekulirao sad o tim stvarima. Vrlo je rano bilo što o tome govoriti. Pa već smo rekli, evo, mi smo otvoreni razgovarati sa onima koji prihvaćaju naša glavna programska načela. Ko će vam biti donatori u kampanji, koliko je namjerano? Vrlo teško mi je o tome govoriti. Mi smo spremni što se tiče financijskog dijela. Nismo tako, da tako kažem, bogati kao HDZ i drugi, ali ćemo na razborit način ulagati. Mislim da kao relativno nova stranka smo u dobroj poziciji. Ja ću reći svoje osobno iskustvo da puno više znače ljudi na terenu. Dakle, mladi ljudi koji se mi javljaju žele volontirati, to mi daje razlog za optimizma. A novaca će se potrošiti ovako i nakon. Kako ocjenjujete parlamentarizam u Hrvatskom saboru? Pa mogao bi jako puno o tome govoriti. Rekao bi da koliko god Sabor nema ugleda u široj javnosti i djelomično je to opravdano. Ovdje se odvija politički život naše zemlje. Svi vidimo sad koji je interes ući opet nakon ovih izbora, prema tome ovdje se ipak odlučuje. Mnoge stvari bi iskreno promijenio. Nedavno, ne znam ako ste vidjeli, u američkom senatu je glavni čovjek Facebooka morao svjedočiti i senatori tamo imaju na raspolaganju 10 minuta i mogu sa protupitanjem zaista natjerati svjedoke na odgovore. Mi nemamo te mogućnosti ovdje u Hrvatskom saboru. Niti da natjeramo nekoga da dođe svjedočiti, niti kad netko dođe, imao sam iskustvo, možete postaviti pitanja, osoba može odgovoriti, ne odgovoriti. Dakle, ne posjedujemo u pravom smislu poluge kao izabrani zastupnici da istjeramo istinu o nekim važnim pitanjima. Mislim da to hrvatska javnost sa pravom očekuje i to bi sigurno promijenio, a nema volje u većini da se značajno mijenja taj poslovnik. Krešo Beljak je malo prije rekao da je sve ovo što se danas događa sa HSS-om zapravo koordinirana akcija HDZ-a i Domovinskog. Evo, samo ću ponoviti nonsens i postavljam pitanje zašto bi se bavio Domovinski pokret irelevantnom strankom. Ali kaže isto tako da vi zajedno sa HDZ-om želite maknuti njega sa čelom funkcije HSS-a i spominjamo je da tu vjerojatno postoji nekakav novac, iako nije konkretno rekao o čemu se radi.
Evo, samo ću reći da imamo pametnijeg posla nego da se s njime bavimo. Kako nisam do kraja čuo? Aha, da. Mislim, s obzirom na stanje već duže vrijeme u Bosni i Hercegovini, treba jasno i glasno reći da je potpuno neprihvatljivo da u Briselu razmišljaju o otvaranju pregovora primjerice sa Ukrajinom, a odgađaju već duže vrijeme pregovore sa Bosnom i Hercegovinom. Dakle, nek počinju što prije, to bolje, to je moj stav. Bosni i Hercegovini treba na razne načine pomoći, pogotovo mi u Zagrebu imamo, rekao bih, strateški interes da zaštitimo položaj Hrvata u toj zemlji. Teško je, međutim, mislim da tu možemo govoriti o jednom nemaru od strane vladajućih ovdje. Mogli su puno više na kreativniji način pomoći ljudima. Na kraju krajeva, jamstvo da Bosna i Hercegovina i dalje bude dio Zapada su najviše Hrvati u toj zemlji. Da bude samo još dva mjeseca kao vršitelj dužnosti. Ne bi ulazio u to. Ja ću samo reći da ključne institucije u Hrvatskoj ne smiju biti taoci odnosa, disfunkcionalnog odnosa između ova dva političara. Dakle, građani to gledaju već duže vrijeme. Niko nema koristi od njihovog sukobljavanja. Ne znam kako će vlada na to reagirati, ali očito traži se uvijek novi povod za sukobe, za dizanje tenzija i slično. Mislim da to za našu političku kulturu je općenito jako štetno.